Zdravo, moje ime je Magdalena Vucina. Diplomirala sam na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Tema mog diplomskog rada je radni odnos s europskim institucijama iz kolegija Europsko radno i socijalno pravo. Zašto baš ova tema? Prije svega, rad je najvažnija čovjekova aktivnost u životu. Bez rada život se ne može niti shvatiti, niti zamisliti. Svaki građanin je stvoren da bi bio radnik, te da bi imao jednaka prava i obveze na tržištu rada. Skromna pozornost se poklanja položaju radnika, radnom odnosu, uvjetima radnika, pravima i obvezama radnika i poslodavca koje proizlaze iz radnog odnosa. Taj razlog me je potakao da u svom diplomskom radu prikažem sljedeće. Što znači radni odnos, način upravljanja europskih institucija, koja su to prava i obveze radnika, te šta to znači sloboda kretanja radnika u EU sukladno propisu. Sloboda kretanja radnika je jedna od četiri temeljne slobode unutarnjeg tržišta, te jedno od najznačajnijih načela EU. Povelja o temeljnim ljudskim pravima u članku 15 govori sljedeće, da svaki građanin ima pravo slobodno izabrati svoj posao, odnosno svoje zanimanje u životu. Pravim komparaciju između rada institucija Bosne i Hercegovine te institucija Europske unije. Pravim komparaciju između zakona i propisa Europske unije i zakona o radu Federacije Bosne i Hercegovine. Glavna smisla mog diplomskog rada je prikazati stvarni položaj radnika, odnosno njegova prava i obveze, te način upravljanja institucija u Bosni i Hercegovini, način upravljanja institucija u Europskoj uniji. Sa ciljem harmonizacije propisa Bosne i Hercegovine sukladno propisima Europske unije. Jedino na taj način možemo osigurati da naša mlada snaga ne odlazi u druge krajeve svijeta, te trebamo više težišta posvećivati da težimo harmonizaciji propisa Bosne i Hercegovine sukladno propisima Europske unije. Mladi su naša budućnost i sadašnjost, osigurati bolje uvjete radnika, te da svako ima pravo ostvarivati svoja prava i obveze kao radnik, temeljni je modul za napredak ove države.